Želim govoriti o temi koja možda na prvi pogled zvuči neugodno, ali je ključna za naš kršćanski život. Sramota zbog Krista. U današnjem svijetu gdje se često traži prihvaćanje i odobravanje, teško je ostati čvrst u svojoj vjeri. Pogotovo kada se suočavamo sa sramotom ili odbacivanjem zbog naše vjere. Evo kako možemo biti ohrabreni u takvim situacijama. Moje ime je Daniel, dobrodošao na kanal Povratak pravim vrijednostima. Hvala ti na podršci i na tvojoj pretplati na kanalu. Isus nam govori u Evanđelju po Marku 8.38. Tko se postidi mene i mojih riječi u ovom preljubničkom i grešnom naraštaju, i Sin čovječji postidit će se u njega kad dođe u slavi Oca svoga s anđelima svetima. Ove riječi nas pozivaju da budemo hrabri i da ne skrivamo svoju vjeru, čak i kada je to teško. Ponekad ćemo se možda osjećati posramljeno zbog svog uvjerenja, ali to je prilika da pokažemo istinsku snagu i odanost Kristu. Važno je sjetiti se da prava sramota nije u tome što te drugi ne razumiju, već u tome ako se sam odričeš Krista. Naša je dužnost živjeti vjeru hrabro, svjedočiti o Isusu i biti svjetlo u ovome svijetu. Evo nekoliko stihova koji bi mogli dodatno razjasniti ovo naše razmišljanje. Filipljanima 1.29 kaže ovako: jer vam je dano radi Krista ne samo da u njega vjerujete, nego i da za njega trpite. Ovaj stih pokazuje da vjera u Krista nije samo privilegija, već i odgovornost. Apostol Pavao piše Filipljanima da patnja zbog Krista nije nešto neočekivano ili slučajno, već nešto što nam je dano, dakle dio Božjeg plana. To ne znači da Bog uživa u našoj patnji, već da kroz nju postajemo jači, razvijamo karakter i produbljujemo svoj odnos s Bogom. 1. Petrova 4.14. Ako vas vrijeđaju zbog imena Kristova, blago vama, jer duh slave, duh Božji počiva na vama. Ovo je snažna utjeha svim vjernicima koji trpe zbog svoje vjere. Petar nas podsjeća da kada te ljudi vrijeđaju, ponižavaju ili ismijavaju zbog Krista, to nije znak Božje odsutnosti, nego upravo suprotno, znak da je Duh Božji s tobom. Umjesto da se osjećamo obeshrabreno, trebamo se radovati, jer to znači da živimo autentičnu vjeru i da nas Bog vidi. Matej 5.11-12. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i progone i lažu protiv vas svakojake zle stvari. Radujte se i kličite od radosti, velika je plaća vaša na nebesima. Ovo su Isusove riječi iz govora na gori, gdje govori o blaženstvima. Ovdje Isus preokreće logiku svijeta. Umjesto da žalimo kada smo nepravedno progonjeni, trebamo se radovati jer je to znak da smo na Božjem putu. To je također podsjetnik da progon nije nešto novo. Svi Božji proroci su kroz povijest doživljavali upravo isto. No, Isus nam obećava veliku nagradu, ne nužno na ovom svijetu, već na nebesima, što znači da Bog sve vidi i cijeni tvoju vjernost. Ovi stihovi nam pomažu razumjeti da iako možemo naići na sramotu ili nekakav oblik progona zbog Krista, to je prilika da pokažemo svoju vjeru i dobijemo Božju milost i blagoslov. Kako se odnositi prema onome što je suprotno Božjim principima u ovome svijetu? Evo imamo još nekoliko stihova koji će nam u tome pomoći. Rimljanima 12.2. I ne oblikujte se ovome svijetu, nego se preobličujte obnavljanjem uma svojega, da možete ispitati što je volja Božja, što je dobro, milo i savršeno.
U 1. Petrovoj 2.12 čitamo: Ponašajte se među poganima časno, da oni koji vas kao zle opisuju, gledajući vaša dobra djela, proslave Boga na dan pohoda. Ovdje vidimo važnost življenja u skladu s Božjom voljom i preoblikovanje uma kako bismo mogli donositi prave odluke. Bitno je razumjeti da prava sramota dolazi kada živimo suprotno Božjim zakonima i moralnim vrijednostima. Nije ti sramota živjeti ispravno prema Kristu, slijedeći njegov život i učenja. Naprotiv, to je izvor ponosa i snage. Sramota je zapravo živjeti na način koji nije u skladu s Božjim zakonima i moralnim vrijednostima. Svaki put kad biramo ispravan put, mi odražavamo Kristovu ljubav i svjetlo u svijetu. Neka nas Bog vodi da uvijek biramo ispravno, bez obzira na izazove. Isus nas poziva da budemo svjetlo ovome svijetu. Budi zato svjetlo svijeta, jer već previše ima tame na ovome svijetu. Ako se i ti ugasiš, tko će svjetliti za Isusa? Vjernost Kristu često donosi protivljenje i patnju u ovom svijetu, ali to nije razlog za strah ili za obeshrabrenje. Umjesto toga trebamo to vidjeti kao znak Božje prisutnosti u našem životu i kao priliku da rastemo u vjeri. Ivan i apostol Pavao i apostol Petar nas uče da ne trebamo tražiti prihvaćanje od svijeta, već od Boga, jer jedino njegova nagrada traje vječno. Bez obzira na sramotu koju bismo mogli osjetiti, neka te Bog vodi i jača na svakom koraku. Do sljedećeg puta.